Dobar dan, evo, dobili ste danas nagradu. Kakav je osjećaj biti ovdje u Puli toliko nagrađen? Iskreno kažem, za mene je jedan neobičan osjećaj. Ja sam dobio toliko nagrada godinama kad sam živio. Ovo je nagrada koju dobivam u svojoj zemlji. Drago mi je što je to Pula. Ja sam za Pulu vezan, možda posebno. To je grad na granici, u susjedstvu je Italije. U Italiji sam proveo 14 godina, svojih godina emigracije. Ovdje žive Hrvati, a Italijani i druge nacionalnosti. Pula je jedan grad kozmopolitski. Vidio sam da ovaj simpozij, festival, sajam, u stvari jedan sajam susreta. Drago mi je što sam ovdje susreo tolike prave ljude. Dobro, hoćete i dalje u svom biti tom? Pokušat ću, koliko mi vrijeme i okolnosti dogode, dopuste, pokušat ću da nastavim onim putem koji sam do sad išao, da ostanem nekako dosljedan sebi samom i onima koji, svojim čitaocima koji su mi dali svoje povjerenje. Dobro, hvala vam puno. Godine za djecu i mladež su Julijana Matanović, Anka Dorić. Kako ćemo to ući zajednički? Dobar dan, evo ovo je veliki dan za Pulu, možete nam nešto reći? Pa evo, drago mi je i čestitam svim nagrađenima, veliki dan je istina jer se dodjeljuje, dakle, književna nagrada Kiklop. S druge strane, evo, veseli me da, evo, gospodin Matijević koji je dobio, dakle, nagradu za životno djelo i isto pohvali ovaj skup i mislim da kao Puležani možemo na to biti itekako ponosni.